2 tjedna dijele nas od 4. izdanja Women's Weekenda koji se održava u Rijeci. Uspjeh, izazovi i životne lekcije teme su koje će dominirati na ovogodišnjem festivalu. A što je sve organizirano, koji gosti stižu i kako sudjelovati, u intervju Medija servisa otkriva direktorica i osnivačica Women's Weekenda Nevena Rendeli. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim slušateljima. Od 5. do 8. ožujka Rijeka je domaćin Women's Weekenda, a glavna tema je pitanje ravnopravnosti žena u društvu i kako unaprijediti njihov položaj. Zašto baš to pitanje ove godine? Pa svake godine je zapravo isto pitanje. Women's Weekend je nastao prvenstveno kao jedna pozornica, platforma koja daje priliku, ali i omogućuje ženama da dođu u prvi plan, a pitanje ravnopravnosti je nažalost još uvijek pitanje s kojim se sve žene, ne samo u našem društvu, bore, a volimo na Women's Weekendu reći da otvaramo brojne teme koje se tiču i ravnopravnosti i osnaživanja i prilika i tako iz godine u godinu i evo kao što ste rekli 4. put. Govorit će se o ženama u politici i biznisu, kako upravljati novcem, kako realizirati poslovnu ideju, uskladiti karijeru i majčinstvo, ali i slobodno vrijeme, pa evo kako. Nemamo jednoznačne odgovore, zato i postoji Women's Weekend kako bi se upravo raspravljalo o tim temama, na ono što je fokus možda najviše ove godine i što smo shvatili kroz prethodne 3, da zapravo ženama najviše trebaju praktična znanja i razumijevanje. Tako da volimo reći da Women's Weekend nije festival, odnosno konferencija samo za žene, ona je i za muškarce i to nisu samo ženske teme, već teme važne za društvo. I svake godine se zapravo nekako trudimo pozvati što više i žena i muškaraca kako bismo postigli upravo kako bismo došli do tih nekih odgovora koji nas sve muče, a ove godine smo posebno fokusirani na radionice i to prvenstveno vezane uz financijsku pismenost, jer nam se tu čini da možda postoji najveći gap ili diskrepancija između realizacije svih svojih potencijala. Imamo tu i teme menopauze, ljubavi, seksa, nažalost nasilja nad ženama koja je tema koja je stalno tu, estetske korekcije, neizostavna umjetna inteligencija, znači svatko će naći neku temu za sebe. Pa trudimo se naravno biti u toku s vremenom, umjetna inteligencija, AI je neka tema koja se tiče svih nas u posljednjih 2-3 godine, jednostavno je nezaobilazna, no ono što ćemo mi pokušati je dati neka praktična znanja kako koristiti u svoju korist umjetnu inteligenciju i kako nam ona može pomoći i u poslovanju, ali i u nekakvom svakodnevnom životu. Što se tiče ostalih tema, da, o femicidu i nasilju nad ženama smo se trudili ne govoriti ovih prijašnjih godina iz jednog jednostavnog razloga, jer nam se činilo da je među ostalim temama to prevažna tema i da zaslužuje posebnu pažnju. No, nažalost, porast nasilja nad ženama, brojke su koje su neumoljive i koje nam govore da se nešto strašno događa u društvu. Natjeralo nas je da zapravo kroz jedan sveobuhvatan pristup progovorimo o tome i pokušamo vidjeti uzroke, razloge, a možda i doći do rješenja. Stižu brojna imena domaće, regionalne ali svjetske scene, pa evo hoćete nam otkriti neka imena. Ono s čime se mi svakako ponosimo da od prve godine u Rijeku dovodimo internacionalne govornike i govornice i to nam je jako važno zbog toga što smatramo da je to međunarodno iskustvo bitno i primjenjivo u Hrvatskoj, ali i na cijelu regiju. Mi smo prvenstveno regionalni festival i posjetitelji dolaze i iz Hrvatske, Srbije, Slovenije, Bosne i Hercegovine, a tako isto naravno i govornici, no ove godine smo otišli malo dalje, što bi se reklo preko bare, pa smo jako ponosni da nam stiže Lidija Bastijanić, poznata američka šefica, ali porijeklom iz Istre, koja je napravila nevjerojatan uspjeh na međunarodnoj sceni, ali ne samo u smislu kuhanja, recepata, TV emisija, već biznisa. Mnogi ne znaju zapravo da je ona vlasnica Italija, onog poznatog koncepta koji je prodala, tako da ona stvarno ima što reći o samom biznisu. Zatim tu je bivša američka ambasadorica Natalie Reyes, koja trenutno nije više ambasadorica u Hrvatskoj, no ima zanimljivu priču jer njezini roditelji su imigranti iz Venezuele, a ona je postala američka ambasadorica. Mislim da je to dosta važno pitanje trenutno u međunarodnom kontekstu. Također, zatim Caroline Cowan, britanska terapeutkinja, ali i bivša fotografkinja mnogih poznatih britanskih, ali i svjetskih modnih magazina, koja ima jedan
nevjerojatan zanimljiv život i nekako će nam pokušati zapravo ispričati kroz svoje iskustvo koje je bogato, gdje je imala puno uspona i padova, kako je ona izvukla najbolje i koju pouku zapravo danas može prenijeti. Tu su i brojne regionalne zvijezde, glumice, znanstvenice, odvjetnica Jadranka Sloković, koja recimo nam je jako zanimljiva jer smatramo da je napravila ogroman pomak u odvjetništvu, pogotovo u kaznenom, i dan danas koja još uvijek radi unatoč godinama i ne želi u mirovinu, i mislim da ona svakako je primjer žene koja može pokazati kako je kroz svoje iskustvo preskakala sve prepreke koje je društvo pred nju stavljalo. Ranije ste spomenuli radionice, ali tu su i paneli, predavanja, što je sve organizirano, odnosno nešto što bi izdvojili? Pa uvijek se zapravo nekako fokusiramo na ta predavanja i panele, i ove godine kažem i na radionice, jer smo otvorili još jednu dvoranu zbog velikog interesa prethodnih godina. Naime, nama iz godine u godinu dolazi sve više ljudi, pa tako u ova 3 dana u Rijeci se okupi između 1500-1800 posjetitelja i stalno im zapravo pokušavamo dati neku novu aktivaciju. No ono što možda manje spominjemo je taj networking, taj dio gdje se mogu opustiti, tako da smo ove godine poseban naglasak stavili na zabavu. Trudimo se da to u Rijeci nije samo konferencija, već jedna ozbiljna platforma od četvrtka do nedjelje, i onda kroz cijeli dan, zapravo kroz cijelu Rijeku nudimo dovoljno sadržaja za sve zainteresirane. Osim ovog konferencijskog dijela u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti, tu je dosta besplatnog sadržaja za posjetitelje, znači za ovaj dio vam treba kotizacija, ali u gradskoj knjižnici, a i u dječjoj kući, a to je sve taj poznati art kvart Benčić u Rijeci koji mi zauzmemo u potpunosti, organiziramo i promocije knjiga i radionice na koju zapravo mogu doći svi koji žele. Što je još drugačije ove godine nego prethodnih godina? Pa mislim da neće biti puno drugačije u smislu iskustva koje će posjetitelji moći ponijeti doma, jer ono što Women's Weekend karakterizira je ta nevjerojatna energija, atmosfera koja se tamo stvori, i zapravo svi nekako odu kući napunjeni novim iskustvima i novom energijom, ali svakako puno zabave, puno druženja i puno zanimljivih kontakata koje možete susresti u Rijeci od 5. do 8. ožujka. Kada ste pokrenuli tu ideju, koji je bio vaš cilj ove manifestacije? Pa svaka ideja kreće zapravo iz nekakvih osobnih potreba ili osobnih problema, pa tako i Women's Weekend nastao iz mojih osobnih pobuda kako promijeniti društvo ili kako zapravo donijeti neku veću korist za sebe, ali i za ostale žene, i činilo mi se da je jedinstvena prilika dati im priliku i dati im pozornicu, jer to se često ne događa. Naime, često u užurbanom ovom svakodnevnom životu trudimo se nekako ići u korak sa svim promjenama, ponekad zaboravljamo da smo možda nekoga zaboravili. Meni se učinilo da su možda žene malo po strani, i zato sam baš htjela njih staviti na pozornicu, a sve ostale u publiku, da se teme koje su nama važne upravo dobe najveću pozornost. I za vas su 3 vrlo uspješna izdanja, koje vama je najdraže? Pa vjerojatno prvo koje probija led, iako je prvo bilo najmanje i prvo je imalo naravno niz uspona i padova. Tada smo ga radili u Eksport drvu u Rijeci, u velikom jednom prostoru koji je stvarno zanimljiv, a već sljedeće godine smo preselili u Muzej moderne i suvremene umjetnosti, jer jednostavno bilo logistički lakše, ali prvo i zadnje bi tako rekla, tako da vjerujem da će mi ovo 4. postati uskoro najdraže. Za kraj, za sve zainteresirane, kako sudjelovati? Sudjelovati se može tako da kupite kotizaciju na www.womensweekend.eu, ali kažem, za sve one koji možda nisu stigli kupiti ili neće stići kupiti ništa zato, zbog toga što ima dosta besplatnog i slobodnog sadržaja, važno je zapravo samo pojaviti se u Rijeci 6. i 7. ožujka, zbog toga što upravo tad se događaju sve te stvari u art kvartu. I evo, došli smo do kraja. Gospođo Randeli, hvala što ste bili naša današnja gošća. Hvala vama.